Bihać, povijesni grad na Uni, u kome se odrazuju dva lica, suvremeno evropsko i orijentalno, upoznao je najbolje što znači, ma i najkraće vrijeme živjeti pod vlašću tuđinske odmetničke rulje, koja se zakitila imenom tobožnje narodno-oslobodilačke vojske, a koja u stvarnosti ljude oslobađa od svega onoga što je svakome najsvetije i najvrednije, kao što su mir, sloboda, red i rad. Odmetnici su i ovdje za vrijeme svoje strahovlade uništili sve javne zgrade, općinu, škole, sud i tako dalje, jer njima ne treba ni reda, ni prosvjete, ni pravde. U zgradama su odmetnici ispisali natpise u slavu čovjeka koji je kod zagrebačkog redarstva još 1928. godine bio upisan kao zločinac. Džamija je također postala žrtvom barbarskog uništavanja svega što je hrvatsko. Očiti znak mržnje prema muslimanima, koji u najodlučnijem času hrvatske povijesti nisu mogli zatomiti glas svoje krvi. Bihać je oslobođen. Mir, sloboda, red i rad vratili su se u čitav ovaj romantični kraj na Uni. Čete koje su oslobodile povijesni hrvatski grad Bihać nastavili su svoju djelatnost čišćenja i doskora će doći dan u koji, kako reče poglavnik, u Hrvatskoj neće ostati ni ptice neprijateljske. Za ožujka oslobođeni je Bihać doživio jedan od najtužnijih događaja svoje povijesti. Tih dana obavljeno je naime iskopavanje tjelesa građana i seljaka koje su prilikom svoga prodora u grad poubijale zločinačke bande odmetnika. U prva 3 dana iskopano je samo na jednoj njivi uz Unu 166 žrtava, od kojih su mnoge još polužive bile pobacane i zatrpane u kojih 20-ak jama. Po odjelu, kosi i drugim oznakama prepoznane su 63 osobe koje su rođaci dali prenijeti u vlastite grobnice. Nikada Bihać nije bio zavijen u toliku žalost kao onoga dana kad se njegovim ulicama kretala dugačka povorka s vjesovima mučenika. Žrtve što ih je podnio hrvatski Bihać bit će vječiti memento hrvatskim pokoljenjima kako brižno moraju čuvati nezavisnost države koji su platili toliko dragocjenom krvlju.